Lider Šibenik pao je na Krimeji. Orijent je nakon 14 godina pobjedio u drugoj ligi, a gotovo posle ispunjene tribine Sušačkog stadiona u Novome Ruhu slavile su neočekivani, a silno slatki trijumf. Orijent Šibenik 1-0. Posjed lopte očekivano je bio na strani favorita sa Šubičevca, ali Davor Kukec, Nikola Raki i Luka Juričić su ili bili neprecizni ili naletali na zid zvani Karlo Berković. Orijentov vratar bio je dio Sušačke osovine, Berković, Smolčić, Travalja, Iličić, koja je domać odnijela do senzacionalnog, ali u konačnici trijumfa kojem se objektivno nema što prigovoriti. Ključni trenutak utakmice dogodio se u 26. minuti, a bez obzira na to što se dogodio već u četvrtom kolu, odmah ističe konkurenciju za jedan od golova sezone. Miroslav Iličić primirio je loptu, pogledao metu, odmjerio pa fenomenalno zakucao u Labrovićeve rašlje. Da se dogodilo u Serie A, Primeri ili Premiershipu, milijuni bi se divili i hvalili. Dogodilo se u drugoj HNL, a guštaju gledatelji Hrvatske nogometne televizije. Šibenik je minutu prije Orijentovog gola imao sjajnu prigodu, ali Juričić je pokušao lobom s desne strane, a pokušaj bio nedovoljno dobar i umjesto vodstva favorita dogodio se pobjedonosni gol domaćina. Fausto Budičin ključ pobjede pronašao je u sjajnoj, discipliniranoj i neslomljivoj obrani svoje momčadi, u kojoj nije htio isticati pojedince. Pohvalio je sve svoje igrače i 100% zasluženu publiku, njih 800 na obnovljenim tribinama Krimeje. Iskoristio priliku da čestitam jednoj i drugoj momčadi. Šibenik je dokazao da nije bez razloga glavni favorit u prvenstvu, a čestitam isto mojim momcima koji su ostavili, kako se kaže, nogometnom žargonu u zadnja tom snage na terenu i zbog toga ih lopta nagradila. Što se tiče same utakmice, prvo polovreme smo odlično stajali taktički, dobro smo se pripremili za Šibenik. Usmjerili smo njihovu igru tamo gdje nama paše i iskoristili smo njihov malo ne baš sjajan raspored nekom među prostoru i to je naš napadač sjajno iskoristio i zabio fenomenalan gol. Poslije toga smo malo posustali u toj taktičkoj koncentraciji, kako bi se reklo, i nismo bili kažnjeni. U drugom poluvremenu ono što moramo svakako napredovati ta faza posjeda lopte, jer bilo bi dobro da kontroliramo ritam utakmice ne samo kroz obranu, nego i kroz naš posjed. Još uvijek radimo, nismo pronašli lijek za to, ali mislim da to sljedeći korak ako želimo prezentirati i u buduće takve i možda bolje igre, moramo napredovati u svakom segmentu. Ali nećemo tražiti dlaku jajetu i čestitke pogotovo mojim momčadi, mislim da smo zasluženo pobijedili. Šibenčani su spomenuto Juričićevu imali tri sjajne kuke svoje prigode te jednu Čurićevu. Pet odličnih situacija, nula golova i poraz. Trener Kruno Rendulić bio je neugodno iznenađen pretjeranim respektom koji je njegov momčad pokazala prema protivniku u prvom poluvremenu. A lopta pamti pa u nastavku nije nagradila šibensku dominaciju. Prije svega moram čestitati Orijentu na zasluženoj pobjedi. Isto tako moram naglasiti da mi prvo poluvrijeme nismo bili pravi. Jednostavno bilo je puno grešaka u pasu. Tako rekao bih, možda i manjak samopouzdanja, što je malo mi je to nejasno. Ali sve u svemu, drugo poluvrijeme smo se digli kad smo htjeli, onda više ne možeš. Tako da obično to tako biva u nogometu. Ako nisi 100% od prve sekunde, onda kad ti želiš, onda to jednostavno ne ide. Tako da na kraju čestitke Orijentu na pobjedi. Po predivnom ljetnom danu na sunčanom Sušaku, Orijent Šibenik dakle 1-0. Daleko više prigoda gostiju, ali zaslužena pobjeda Sušačana. Svaka čast Budičinu na jasno vidljivom trenerskom rukopisu u prvom iskustvu na seniorskoj klupi i svaka čast navijačima koji su u Orijentovom ognjišću veštali do debelo u noć. Stogodišnjak Orijent diše mladenačkim plućima. Šibenik priliku za popravni ima već za 4 dana na svom Šubičevcu protiv hrvatskog dragovoljca.